Lijep pozdrav. U zadatku 19. pod 1 trebamo izraziti y iz sustava koji glasi korijen iz x plus y je 3 i x kroz y minus k je 0. Kao što vidimo, mi ovdje imamo još i parametar k. Znači da će rješenje vjerojatno u sebi sadržati taj parametar k. Trebamo izraziti y. Znači što je najlakše onda? Iz jedne jednadžbe izraziti x, ubaciti ga u drugu. Iz koje je posve sve jedno. Ja ću možda iz ove ovdje druge, čini mi se da je malo lakše. Evo, prepisat ću drugu, x kroz y minus k je 0. Sve ću pomnožiti prvo s y. To je u principu neko pravilo, ajmo se riješiti nazivnik. Znači, x minus k y je 0, odnosno x će se sada vrlo jednostavno izraziti. X je k y i ubacujem ga u ovu drugu jednadžbu. Dakle, pišem korijen iz, umjesto x stavljam k y plus y jednako je 3. S lijeve strane jednadžbe imamo izraz koji je pod korijenom. Sve ću kvadrirati da ga se riješi. Lijevu stranu kvadriram, korijen i kvadrat se krate, dobijem k y plus y jednako je, moram i desnu kvadrirati, 3 na kvadrat je 9. Trebam izraziti y. Dakle, izlučit ću y. Što je bitno? Nepoznanica y se nalazi s lijeve strane, a broj slobodni je desno. Super. Izlučim y, iz prvog člana ostane k plus 1 je 9 i sad ću sve dijeliti sa k plus 1. Dobit ću y jednako je 9 kroz k plus 1 uz jednu caku. Pazite, da je tu stalo 6y je 9. Bez problema dijelim sa 6, dobijem y jednako je 9 šestina i kad se skrati sa 3, 3 polovine. Ali ja sad dijelim sa k plus 1, nemam pojma kakav je k. Ja i mi smijemo dijeliti neki izraz s nečim ako smo sigurni da je to različito od 0. Znači, da je ovo 0, onda bi ja ovo ne bi smio podijeliti, odnosno morao bi onda razmišljati što ako je ovaj izraz nula, ima li rješenja, nema, to ćemo ostaviti za neki drugi primjer. Ali, ako dijelimo, da ja moram naglasiti da k plus 1 mora biti različito od nule, odnosno da ja sam smio podijeliti ovo sa k plus 1, jedino ako je k različit od minus 1. Evo, i ovo je rješenje koje ćete upisati dole na zadnju liniju pod odgovor. Tako, y je 9 kroz k plus 1, ali uz napomenu da k ne smije biti minus 1, ili ovo uvjet napišete da je k plus 1 različito od 0. X, nismo izračunali x, nismo ni trebali, zadatak je bio odredite y. Vi ste navikli kad imate sustav u školama da u nastavi da odredite i x i y. Ovdje nema potrebe. Evo ga, to je to. Hvala što ste gledali i ovaj video.